prolaz. Vidiš, sad su zaštićeni, jel tako? Znači, kako su se ovako, ako ima prolaz da se udari komšija, znači isto udarom pravimo udar i udaramo ga. Dobro. Znači stavimo malo glavu otvorenu, vidiš, tičimo komšiju ovdje i to je to, da bi se odvojili. Dobro. Komšija nadržao se. Ili udarom ovdje, u bubrege. Odvojiš se odmah. Razumiješ? Ili glavu u glavu. Udar. Aplauz. Da. Ili udar sa ove strane. Gdje u potiljak? U potiljak. A to su udara kako, kojim otvorenim dlanom, ne? Znači ovim. Da. Kako? Ovako. Da. Ne, ti. Ovim. Da, vidiš. Aha, pod ne osjećam, to. Možeš ovim da ga udariš. Pa ne možeš, polomit ćeš Polomit prst. će se čelom. Ne ideš na čvrsto. Ne ideš na čvrsto. A ovdje je meko. Ma bez obzira, nije. I ovdje je čvrsto. Ideš za tjelobanja, ne udaraš ga ovdje, nego udaraš ovdje. Vidiš za tjelobanja ovdje. Jer ovdje ti je efekat da udariš. Vidiš. Možda kod onog